Može. Evo, danas je edukacijona nove SMS poruke, možemo li očekivati nove još? I podsjeća li vas ovo da slučaj Borisa Miloševića ovaj bio mislim da ga prezvuči? Pa ja to već nekih 7-8 dana govorim da u ovim slučajevima zapravo vidimo isti rukopis, ista kaznena djela kao u optužnicama koje su podignute protiv bivših državnih dužnosnika, sada kolega zastupnika. Tako da ja ne znam što se čeka, to nije nikakav pritisak na DORH, to je samo traženje da DORH bude dosljedan. Čujem kako su neki nezadovoljni današnjom sjednicom odbora za pravosuđe. Ja sam jako zadovoljan. U ovoj formi u kojoj vi imate jedno javljanje i možete imati jednu repliku od minute, ja mislim da smo sve ono što je glavna državna odvjetnica pokušala uvjeriti javnost, da smo sve te njene spinove uništili, da smo zapravo prikazali da glavna državna odvjetnica je zakazala u slučaju Žalac. Prvo je tvrdila da nisu imali vremena pogledati sve poruke, na kraju je ispalo da je sve ovo što izlazi u medijima da je plod rada USKOK-a. Nakon toga je tvrdila da oni koji su pustili poruke u javnost, da su oni odgovori za miniranje istrage. Ja sam je podsjetio da sam premijer Plenković je na svojoj konferenciji za medije rekao da je on odavno upoznat sa ovim porukama, dakle onaj koji je izravno inkriminiran, i da su ove poruke imali određeni dnevni listovi ili mediji. Tako da pozvao sam je da ispita te, pa da vidimo kako to cure informacije iz glavnog državnog odvjetništva. Tako da ja sam sa današnjom sjednicom odbora za pravosuđe jako zadovoljan, iako su ovo bili za nju kontrolirani uvjeti. A očekujem da DORH na temelju ovog svega što izlazi, danas imamo poruku gdje Jelić i Jakupčić slave jer je valjda šestero ljudi ili šestero poslova koje su oni zagovarali, za njih lobirali, da su svi prošli i da se zato treba zahvaliti premijeru. Dakle, i nama glavna državna odvjetnica tvrdi da tu nema dovoljno stvari za postupanje. Ja ne znam, ovo je sasvim jasno da ne samo Milić, Katičić i ostali se neće izvući, nego ovo je došlo do samog premijera.